sam Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Kampiranje. Pepa i obitelj su na odmoru u svom kamperu. Dobro jutro, mališani moji. Dobro jutro, tatice! Volim kampiranje! Kad smo već na ovakvom mjestu, mogli bi provesti dan promatrajući prirodu. Odlična ideja, mamice. Da vidimo što ima na programu o prirodi. Sva čuda prirode. Ptice. Prekrasno. Iš, ptičice. Od tebe se ne čuje televizor. O tatice, nema smisla biti na kampiranju i samo gledati televiziju. To možemo i doma. U pravu si, mamice. Tu sigurno ima puno zanimljivih mjesta. Imaju svijet stabala. A što je to svijet stabala? Svijet stabala je velika šuma prepuna stabala. To mi zvuči dosadno. Ili Krumpirograd. Što je to Krumpirograd? Posjet poljima krumpira, a kasnije se kuša krumpir na razne načine. Zvuči interesantno. Ili zemlja pataka. Što je zemlja pataka? To je široka rijeka prepuna pataka. Zemlja pataka! Idemo do zemlje pataka! Pepa i George vole patke. Kako ćemo doći do zemlje pataka? Kamper nas može voditi. Zdravo, kamo ćemo danas ići? Zemlja pataka, molim. Slijedite cestu ravno dalje. U zemlju pataka u našem kamperu. Dobrodošli. Koliko ulaznice želite? 2 odraslih i 2 djece. Uživajte u patkama. Gdje su patke? Možda su i one na odmoru. Možemo ovdje pojesti naš ručak. A znam da se patke uvijek pojave... Kad smo na pikniku. Pepa i George vole piknik. Gledajte, patkice. Stani, tatice. Trebamo kruh za patkice. Ho, ho, ho. U redu. Zdravo, male patkice. Evo, stiže još Oni patkica. su svi braća i sestre. Evo ih još. Sve njihove bake i djedovi. A sad dolaze i sve ujne i ujaci. Ho, ho. Ništa više nije ostalo od našeg piknika. Patkice, recite tatici hvala. Ho, ho. Nema na čemu. Volim zemlju pataka. Vrijeme je za povratak kući. Pitam se koji je najkraći put kući. Vozite samo ravno, u rijeku. O, jeste li sigurni? Da, vozite ravno u rijeku. Ali ne možemo voziti rijekom. Da, priča gluposti. Molim, pritisnite plavi gumb. Kamper vozi kroz rijeku. Naš kamper se pretvorio u brod. Ovo uopće nisam očekivao. Dobrodošli u auto budućnosti. Gledajte, to su Denijev djed i pas Deni. Ahoj vama, tatice! Ahoj vama. Mi plovimo rijekom u našem kamperu. Vozite preko sljedećeg brda. Stigli ste na odredište. Stigli smo doma. Hvala na predivnom odmoru, gospođice Kamper. Ha, nema na čemu. Lijepo je biti na odmoru, ali još je ljepše vratiti se našoj dragoj kućici. Laku noć, mališani moji. Laku noć.